Ministar vanjske trgovine Bosne i Hercegovine Mirko Šarović izjavio je da najkasnije do sutra očekuje rješenje sa Hrvatskom u vezi sa taksama za pregled voća i povrća. Prema nezvaničnim informacijama, ukoliko Hrvatska u petak objavi novi pravilnik o uvozu voća i povrća, može se očekivati da javnost bude informirana i to zajedničkim priopćenjem dvije države. A hrvatski premijer Andrej Plenković već je izjavio kako je ministru poljoprivrede Tomislavu Tolušiću naložio da već ovaj tjedan pronađe rješenje koje će otkloniti problem susjednim zemljama u vezi sa povećanjem taksi prilikom uvoza voća i povrća. Plenković je dodao i kako želi da se proizvodnja u Hrvatskoj, posebno poljoprivredna, podstiče različitim mjerama, ali da zato postoje i različiti mehanizmi. Ideja ministra Tolušića kada je donosio ovaj pravilnik na temelju zakona o poljoprivredi bila je prije svega učinkovitija kontrola i inspekcijski nadzor onog voća i povrća kojeg Hrvatska uvozi. U ovom trenutku čini se da je njegova procjena i njegovih službi u smislu visine naknade koja se plaća za taj inspekcijski nadzor bila previsoka. On je od meni dobio direktan nalog da u razgovoru sa svojim kolegama ministrima, sa svojim službama, sve u skladu i sa međunarodnim ugovorima kojima je Hrvatska stranka, pronađe u najbržem roku rješenje koje će otkloniti taj problem. Agencija za agrarna plaćanja Republike Srpske jučer i danas je na račune poljoprivrednika uplatila nešto više od 5 milijuna i 300.000 maraka poticaja za 2017. godinu. Iz Ministarstva poljoprivrede najavljuju uplate narednih dana te tvrde da će do konca mjeseca biti isplaćeno 11 milijuna maraka, što je oko 50% ukupnog agrarnog proračuna za ovu godinu. Ranije su isplaćeni poticaji za prošlu godinu. Međutim, poticajima je nekoliko premija za mlijeko, pšenicu, regresirano gorivo, nabavku protivgradnih mreža, sistema za navodnjavanje, za muzne uređaje, lagune i silo trenčeve, izgradnju prehrambeno-prerađivačkih kapaciteta, objekata, subvencioniranje premije osiguranja, protivgradnu preventivu, zaštitu zdravlja životinja i biljaka, te za sjemenski materijal i ostalo. A govorio je hrvatski premijer o Pelješkom mostu, o kome se, kaže, razgovaralo na nedavnoj zajedničkoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Tehničke karakteristike ističe zadovoljavaju najviše standarde i neće ugroziti prolazak brodova prema Neumu. Poruka je vrlo jasna, dijalog sa Bosnom i Hercegovinom da, nastavak gradnje Pelješkog mosta uz 357 milijuna eura nepovratnih sredstava europskih fondova što prije.